Želim ovo jutro poslati čestitku svim građanima Osijeka, jer nisam imao prilike jučer, nisam bio pozvan, kao i njima cijeli savjet za razvoj ljudskih resursa, da više sudjelujemo u proslavi grada. Ponosan sam na one koji su pozvali Markača i koji će dovesti gotovinu ovaj grad, da spojimo sve heroje koji su branili ovaj grad od mraka istoka i dobili bitku na presudi Haga u borbi sa blještavilom zapada. To moramo pokazati iz te pravne sfere i u političkoj, i u gospodarskoj, i u općenito svakom pogledu, kako bismo uistinu pokazali da smo grad koji zna svoj identitet, koji je svjestan da je os i jeka svijeta, a i cijela naša lijepa Hrvatska, da teži jačanju u vjeri u Boga, u jačanju znanja i povezivanju vjere i znanja, i da se to oslika i u gospodarstvu i u politici kroz punu zaposlenost, kroz sve ono što omogućava gospodarstvo koje je utemeljeno na vjeri i znanosti.